Neko prođe pa i ne primijeti neobične stare građevine sagrađene u ravnici, dosta različite od uobičajenih kuća na tom podneblju. Po Vojvodini je rasuto još 80-ak dvoraca sagrađenih u 18. i 19. vijeku. Danas ih je većina oronulo i ko zna šta će biti s njima. Postoji ljudi koji i ne primijete, koji samo nijemo prođu pored njih, kao da prolaze kroz neki drugi svijet. Na samom početku jedne ravnice, gdje je moja kuća, nema dvoraca, ali je ovdje Austro-Ugarska sagradila lijepu školu 1910. godine. Te iste godine u naše mjesto je stigao i prvi učitelj Smail Divan Efendić, da bi ovdašnju djecu učio slovima i brojevima kako bi im u životu bilo lakše. Školska zgrada svakako je dominirala ovim prostorom koji je nekad bio širok za dječje igre, pa je ličio na jako veliko školsko dvorište. Lagano su išle godine, a s njima je došao i jedan veliki rat, a poslije i jedna nova država. Ali đaci su nastavili ići u školu sa visokim stropom, izduženim prozorima, kroz koje ću i ja gledati puno godina poslije. Vremenom su dolazili i novi učitelji, koji su po običaju imali svoj stan na spratu ove škole, tako im je škola ostajala i dom, i radno mjesto, sve u jedno. Zasigurno su i njima i njihovoj djeci u sjećanju ostali debeli zidovi ove građevine. Vjerovatno je zbog tih sjećanja prije nekih 15-ak godina pred mojom kućom stao crni džip iz kojeg je izašao neki starac raspitivajući se o staroj školi i govoreći da je on u njoj nekada živio. Ko zna gdje ga je život odveo da bi ga pod stare dane tako slučajno ponovno doveo do naše stare škole, do koje je ipak želio da prošeta, u oku su mu zasjale suze. Bio sam ta dječak koji je samo stajao pored ceste da bi gledao automobile, a nisam shvatao da sam bio svjedok važnog životnog događaja jednog starca koji je tu pred mojim očima postao razigrani dječak koji je nekad, dok ovdje nije bilo naših kuća, trčao po livadama i lovio ribe u rijeci. Sa dolaskom jednog drugog velikog rata, nastava je prekinuta, a škola je postala štab okupatorske vojske. A pored škole bila je i drvena osmatračnica sa koje su sivi vojnici pod šljemovima osmatrali okolne brežuljke s dvije strane i velik dio ravnice sa ostale strana. Đaci su u ta doba osjetili da im je zauzeta škola pa su htjeli da je oslobode i u nju ponovno usele slova, brojke, šibu, računaljku i svoju radost. Poslije oslobođenja škola je opet postala škola, a vremenom će se pored nje izgraditi jedna nova školska zgrada. U ovome dobu sjećam se prvih meni poznatih učitelja iz ove škole, a to su bili supružnici Zora i Ratomir. Ova stara škola tada je bila u neku ruku pomoćna zgrada. Na spratu su i dalje stanovali učitelji, a podrumi su služili za plašenje đaka. Pričalo se da su nekada u prošlosti tu zatvarali neposlušne đake. Dolaskom novog rata, stara škola je postala mjesto na kome se dijele namirnice iz humanitarne pomoći, da bi po njegovom okončanju bila obnovljena, a onda je postala neki omladinski centar sa raznovrsnim sadržajima za ovdašnju djecu. Tada sam ja kao mali počeo ulaziti u nju,
kako bih gledao kako neki veći dječaci igraju bilijar, a kada bi dozvolili, igrao bih i ja. Bila je tu i likovna radionica, neki su igrali šah, neki su čak i pisali nešto. Ja sam često otvarao velike prozore i gledao jedan mali park ispred škole u kojem su visoki borovi i jedna stara česma sa koje sam se toliko puta napio vode. Nakon nekog vremena u školi su se održavali neki kursevi, prvo engleskog jezika, pa onda krojenja i šivanja, a nakon toga škola je postala modna kuća, u koju su svako jutro stizale žene na posao gdje su šivale mušku i žensku odjeću. Tom prilikom đaci su se vratili u staru školu i jednom kratko. Učitelj nas je u sklopu izvan nastavnih aktivnosti odveo u posjet toj fabrici odjeće. Zatvaranjem te fabrike škola je bila dugo prazna. Zatim su tu bile prostorije mjesne zajednice, a ja sam u njoj stekao svog dobrog prijatelja Nedžada, koji je živio na spratu te škole, a čija je supruga bila učiteljica naše škole. Zadnjih godina u staroj školi je mjesna ambulanta. Iako je ova zgrada, kao što vidite, bila u svom vijeku sve i svašta, narod će je uvijek zvati stara škola.